a mi ćemo i u nastavku o infrastrukturnim projektima. U općini Novi Grad trenutno se grade dvije sportske dvorane. Rekonstruiše se obraćajnica i vodovodna i kanalizaciona mreža u ulici Adema Buče. Time će biti riješeni gorući problemi u mjesnoj zajednici Buča Potok. Stanovnicima će omogućiti odlične uslove za sport i rekreaciju. Intenzivno se radi i na posljednjoj fazi rekonstrukcije ulice Adema Buče. Radovi na vodovodnoj i kanalizacionoj mreži, kao i na kolovozu, gotovo su završeni. Sada se radi zadnja padinska dionica od 600 metara, nakon toga će kompletan padinski dio ulice Adema Buče biti završen, gdje sada je projektovana za teretni saobraćaj, radi se tri sloja asfalta, što je jedina takva saobraćajnica na prostoru općine Novi Grad. Izvođačima je ostalo još da završe radove na preostalom dijelu ulice od preuzeća Zrak do raskrsnice sa Drinskom. Igranje sportske dvorane u Buča Potoku ušla je u završnu fazu. Ostao je još dovršetak postavljanja podne obloge i montiranje opreme. Nakon toga slijedi uređenje zabavno-rekreacionog parka, koji će u narednom periodu biti zagrađen, koji će biti uređen sa jednim dodatnim igralištem za košarku, koje će se izgraditi jednim dječjim igralištem. To će biti park koji će se onda održavati u sklopu kompleksa dvorane Srce. I dvorana Srce će biti otvorena u narednih mjesec do dva. I na sportskoj dvorani kod osnovne škole u Briješću radovi su intenzivirani. Faza ona je pokrivanje, znači postavljanje termike i folije od ozgo, zavarivanje. Radit ćemo duže i nedelje i ako treba i 24 sata postavit ćemo unutra reflektore. Znači glavno je da se pokrije i da možemo raditi podnu ploču. Prema planu izvođača, radovi na ovoj dvorani trebali biti okončani do kraja septembra.